Cijenjene kolegice i kolege, gradski vijećnici, predstavnici službi, gradskih službi, predstavnici braniteljskih udruženja, ja vas sve najiskrenije pozdravljam i zahvaljujem vam se što ste se odazvali na 8. hitnu sjednicu gradskog vijeća grada Srebrenika. Pozivam tajnika gradskog vijeća da prozivkom utvrdimo kvorum. Poštovani vijećnici, poštovani saradnici gradonačelnika, predstavnici boračkih udruženja, sve vas srdačno pozdravljam. Pozivam vijećnike da se javljaju na proziv Kuandrić Dino, Džanić Riza, Fazlić Adis, Fazlić Hazima Vehida, Fazlić Vehida Beba, Hasić Jusuf, Husarić Amir, Ibrahimi Muhidin, Ibrić Azur, Ibrišumović Belkisa, Karić Husarić Anula, Kavgić Eris, Kovač Mustafa, Marković Anto, Matijević Mato, tu. Mehmedović Haris, Mujčinović Midhat, Muratović Mustafa, Muratović Nirmel, Okić Nermin, Omerović Alma, Omerović Selma, Sejdinović Nisvet, Suljić Ziher, Šabić Mustafa, Šimić Zlatko, Velić Mersad, Zahirović Dževada, Zukić Fahir. Hvala. Zahvaljujem gospodinu tajniku. Nakon prozivke utvrđeno je da na današnjoj sjednici prisustvuju 21 vijećnik, te gradskog vijeća ima kvorum i može punopravno odlučivati. Izostanak sa ove sjednice je opravdao kolega Fahir Zukić te Ziher Suljić, a kašnjenje je najavila kolegica Belkisa Imširović. Ibrišimović, ispričavam se. Koristeći se ovlaštenjima iz člana 39 stava 3 poslovnika o radu gradskog vijeća, sazvao sam ovu hitnu sjednicu, a o isto je kolegi gradskog vijeća koji je zasjedao u petak 31.5.2024. godine donio svoje stavove i utvrdio prijedlog dnevnog reda. Komisija za izbor i imenovanje kao predlagač zasjedala je jutros neposredno prije ove sjednice i u skladu sa članom 90 poslovnika o radu vijeća dostavila je prijedloge materijala za raspravu na ovoj sjednici. Poziv za ovu sjednicu upućen vam je telefonski ili na drugi način, kako je i predviđeno članom 39 stav 4 poslovnika o radu gradskog vijeća. Danas vam je podijeljen pisani poziv za sjednicu sa dnevnim redom, misli se na ovu sjednicu, te za današnju sjednicu predlaže se sljedeći dnevni red. Točka 1. Razmatranje prijedloga rješenja za imenovanje zamjenskog člana Gradske izborne komisije Srebrenik. Točka 2. Razmatranje prijedloga rješenja za imenovanje predsjednika Gradske izborne komisije Srebrenik. Prije nego što otvorim raspravu po dnevnom redu, želim da pojasnim zbog čega je sazvana ova hitna sjednica. Svima vam je poznato da je Centralna izborna komisija izvršila imenovanje 4 člana Gradske izborne komisije Srebrenik na puni mandat od 7 godina. Centralna izborna komisija BiH dostavila je rješenje o imenovanju te naložila da u roku od 7 dana ovo gradsko vijeće mora imenovati predsjednika Gradske izborne komisije iz reda imenovanih članova Gradske izborne komisije, kao i da Gradsko vijeće mora imenovati u istom roku i jednog zamjenskog člana Gradske izborne komisije dok traje izborni period, a nakon završetka lokalnih izbora. Mislim da su nam svima jasni razlozi. Danas ističe rok od 7 dana i mi bi trebali izvršiti ova dva imenovanja. Otvaram raspravu po dnevnom redu.
Javlja li se neko za riječ? Ako ne javlja, zaključujem raspravu. Ko je za ponuđeni dnevni red? Zahvaljujem. Ima li netko protiv? Suzdržani? Nema. Konstatiram da smo dnevni red jednoglasno usvojili. Prelazimo na realizaciju dva dnevnog reda. Razmatranje prijedloga rješenja o imenovanju zamjenskog člana Gradske izborne komisije Srebrenik. Ima li potrebe predsjednik komisije za izbor imenovanje da da pojašnjenja? Izvoli, predsjednik komisije za izbor imenovanja Mustafa Kovač. Poštovani predsjedavajući, dopredsjedavajući, radno predsjedništvo, kolegice i kolege vijećnici, poštovani predstavnici boračkih populacija, ostali prisutni, poštovani mediji, poštovani gledalci koji će nas pratiti preko TV ekrana, televizije. Ja ta sve vas iskreno salim, pozdravljam. Evo, u ime predlagača, to jest u ime komisije za izbor imenovanje, mi smo u petak poslali dopis prema svim političkim strankama koje participiraju u gradskom vijeću da dostave prijedloge za predsjednika gradske izborne komisije i za zamjenskog člana gradske izborne komisije. Mi smo jutros imali tu sjednicu, dobili smo dva prijedloga. Što se tiče predsjednika, to je ispred SDP-a u imenu Muharema Selimovića i od strane stranke Zajedno za bolji Srebrenik u imenu Imšira Škahića. Stav komisije je bio da oba ova imena, znači, pošaljemo dalju proceduru prema vama, gradskim vijećnicima, da se ovi očitujete. Mi nismo željeli zauzimati stav iz više razloga. Jedan od tih razloga što oba ova kandidata su po nekim svojim kvalifikacijama i znanju mogućnosti mogu i da obnašaju tu važnu funkciju u Gradskoj izbornoj komisiji, tako da smo stava da ova dva imena znači budu na dnevnom redu i da se vijećnici i gradsko vijeće očituje povodom toga. Što se tiče zamjenskog člana, također smo dva kandidata, to je Ilda Husa Ibrić, Ivica Gudeljević, istog smo stava, tako da smo ova dva imena isto stavili u proceduru prema gradskom vijeću, da se vijećnici očituju, naravno uz mogućnost, vjerovatno i vi ćete imati svoje neke prijedloge, pa evo, tu smo za dalje. Hvala lijepo. Zahvaljujem predsjedniku komisije, on je pojasnio vezano i za drugu točku dnevnog reda ona svoje izvješće. Jusuf Hasi se javlja za riječ. Želim da pozdravim sve prisutne i naravno oni koji prati ovo preko ekrana. Naravno da se ne slažem sa predsjednikom izborne komisije vezano za ova dva prijedloga, jer je decidno tamo da onaj ko želi da aplicira, treba da dostavi potrebnu dokumentaciju. Mi smo danas imali dokumentaciju samo za jednog člana. Što će reći da osoba koju je predložio ZBS nije imala nepotrebnu, apsolutno nikakvu dokumentaciju. Zato želim da moje mišljenje bude izuzeto iz ovog, i to sam tamo i zapisniku veo, iz ovog stava Komisije za izbor imenovanje. Mislim da je i neozbiljno. Zamislite vi da se danas prijavite na konkurs u školu i dođete pred direktora i kažete ja sam taj i taj, a gdje je vaša dokumentacija, ja je nema. To bi bilo neozbiljno i sa strane onog koji dolazi u tu školu. Valjda bi trebao da zna da ima dokumentaciju. To je toliki kvantum znanja je neophodan da bi to, neko sa srednjom školom, sa osnovom bi valjda treba da aplicira. Tako da svoje mišljenje izuzmemo. Druga stvar koju želim da kažem, mi ovdje treba
da poštujemo zakon, a zakon je svakako tu decidan i jasan da OIK-ovu komisiju treba da čini kandidati iz reda konstitutivnih naroda. Mi tamo imamo 3 Bošnjaka, imamo jednog iz reda Srba i nemamo ni jednog kandidata iz reda Hrvata. I mi treba da pošaljemo poruku da mi poštujemo zakon, da poštujemo multietičnost, karakter. Kakav je osjećaj ako mi vršimo ovdje majorizaciju? Zamislite onda, mi tražimo prava nekih Bošnjaka u Srebrenici, Bošnjaka u Hercegovini i tako. Mi treba da svojim primjerom da pokažemo i onda imamo pravo da tražimo. Hvala vam. Uvaženi predsjedniče, zamjeniče sekretaru i predstavnici organa uprave, savjetnici gradonačelnika, cijenjeni kolegice i kolege, vijećnici, predstavnici boračke organizacije, predstavnici medija, vas sve selam i pozdravljam. Pa, uvažavajući prijedloge koje je iznio predsjednik Komisije za izbor i imenovanje u prijedlogu za predsjednika Gradske izborne komisije gdje su predloženi Muharrem Selimović i Imšir Škahić. Kolega Nirmele, ako može samo da bude na točci dnevnog reda, to ćemo po drugoj točci vezano za predsjednika. Predsjednik izborne komisije je isto prošaru, ali to je druga točka dnevnog reda. Ako može samo da se na prvu točku oni koncentrišemo, pa kad završimo, onda ćemo po drugo, kad bude izbor predsjednika, onda ćemo to, ako može. Dobro, zahvaljujem se, može. Mislim, da, ja sam tražio isto po prvoj točci, ali predsjednik je iznio odmah po oba dva one prijedloga. Mislim da je to bila greška, ali ako može, ako vas mogu zamoliti. Pa, obzirom ja sam htio da se nadovežem na izlaganje predsjednika Komisije za izbor i imenovanje i na činjenice koje je predsjednik Komisije za izbor i imenovanje iznio i da iznesem stav kluba vijećnika na osnovu tog prijedloga, a evo, hajde, mogu to i pod drugom točkom dnevnog reda, kad bude prijedlog predsjednika Gradske izborne komisije, no međutim, stav kluba vijećnika Stranke demokratske akcije je da se uvrsti i prijedlog za predsjednika Gradske izborne komisije, doktor pravnih nauka, Rijad Joldić. Kad je riječ o ovoj tački dnevnog reda, kako ste rekli, razmatranje prijedloga rješenja o imenovanju zamjenskog člana Gradske izborne komisije Srebrenik, ovdje vidim u ovim materijalima kojim smo dobili da je grad Srebrenik, to jest stručnoj službi gradskog vijeća, dostavljen prijedlog kluba Stranke za bolji Srebrenik u potpisu Adisa Fazlića, gdje predlaži za zamjenskog člana Gradske izborne komisije Srebrenik Ildu Ibrić, dok je prijedlog kandidata za predsjednika ispred kluba SDP-a za predsjednika je Muharrem Selimović, pa s tim u vezi i klub Stranke demokratske akcije predlaži, jer ima to i poslovničku i statutarno pravo, da predloži Rijada Joldića. A kad je riječ o zamjenskom članu, ovdje vidimo također da je sa potpunom dokumentacijom prijedlog dostavio klub samostalnih vijećnika i HDZ-a za zamjenskog člana Ivicu Gudeljevića. Obzirom, složio bi se s ovom prethodnom diskusijom mog prethodnika, predsjednika Stranke za Bosnu i Hercegovinu, Jusufa Hasića, gdje podržava sastav multietičnosti, a u svakom slučaju ovdje imamo i potpuno dostavljenu dokumentaciju od Ivice Gudeljevića, tako da smatram i po ovom pitanju je član iz reda hrvatskog naroda i podnio i ostavku i
mislim da iz tog konstitutivnog naroda treba i da se bira i zamjenski član. Poslije toga, ovo je na godinu dana, poslije toga je konkursna procedura i u konkursnoj proceduri bit će ti neka, jel, vjerovatno i konkursna pravila, a u ovom slučaju mi ćemo podržati, obzirom da je riječ o ostavci člana komisije koji je dolazio iz reda hrvatskog naroda, Klub Stranke demokratske akcije podržat će također taj stav da i zamjenski član bude iz reda istog konstitutivnog naroda. Zahvaljujem kolegi Nirmelu Muratoviću. Za riječ se javio kolega Adis Fazlić. Poštovani predsjedavajući, kolege vijećnici i ostali prisutni, želio bih evo da uzmem učešće po dnevnom redu, znači za izbor imenovanje predsjednika izborne komisije kao i dopunskog člana. Mi smo u petak imali kolegi gdje smo se na kolegiju dogovorili o toku ove sjednice i o tome kako i na koji način bi trebali da dostavimo u skladu sa pravilnikom, poslovnikom te prijedloge vezano za današnju sjednicu. Ja stvarno ne znam što Stranka demokratske akcije nije dostavila te prijedloge u skladu. Druga je točka to. Nemojte miješati tačke, molim vas. Sad je točka izbor zamjenskog člana. Samo zamjenski, da. I Nirmel se povukao, nije o tome govorio. Ni u redu, evo i ja se povlačim, da, ako pričam samo o zamjenskom članu. ZBS je, znači, predložila zamjenskog člana, pozivajući se ponovo na ovaj dopis od petka, koji kaže: poštovani član 23 stav 2 poslovnika o radu gradskog vijeća, propisano da komisija za izbor imenovanje sarađuje sa političkim strankama, odgovarajućim tijelima drugih organa i organizacija općina, pribavlja njihova mišljenja, utvrđuje prijedloge za izbor imenovanja. Stoga komisija za izbor imenovanja u cilju pribavljanja mišljenja prijedloga za imenovanje poziva sve političke subjekte i klube vijećnika da daju prijedloge za predsjednika gradske izborne komisije Srebrenik, zamjenskog člana gradske izborne komisije Srebrenik. Prijedlozi moraju biti dostavljeni u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, uputstvom, utvrđivanju kvalifikacija, broju, imenovanju, obuci, razrješenju članova izborne komisije, osnovne izborne jedinice u Bosni i Hercegovini. Političke stranke, politički subjekt, odnosno klubovi vijećnika, potrebno je da vaše prijedloge dostavite komisiji za izbor imenovanje najdalje do ponedjeljka 3.6. godine do 9 sati. Na osnovu ovog poziva ZBS je, znači, dostavio dopunskog člana. Kao što vidimo ovdje se nije tražilo od nas da mi dostavljamo dokumentaciju. Prvo moramo vidjeti, a normalno da ćemo mi predložiti člana koji ispunjava uslove da bude dopunski član. Dokumentacija je druga stvar, a drugo je prijedlog na osnovu ovog poziva kojeg je se od nas tražilo da mi dostavimo prijedloga koji ispunjava uslove za dopunskog člana. Mi smo dostavili prijedlog člana koji ispunjava uslove po zakonu i po zakonima izborne komisije i po našim ovim prijedlozima koji su dostavljeni. Ovdje smo se prvenstveno vodili kod dostavljanja prijedloga na polnu zastupljenost. Mi znamo da po zakonu, izbornom zakonu, znači u komisiji od 5 članova mora biti zastupljena polna zastupljenost, tako reći moraju biti 2 žene minimalno. Vodeći se tim, mi smo predložili Ildu Ibrić, znači za zamjenskog člana u ovu komisiju. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Krivi navod, kolega Jusuf Hasić. Kolega Adise, malo prije ste to tačno rekli da stranke trebaju da predloži prijedloge, a da mi i da te stranke, oni kandidati, moraju ispunjavati uslove. Sad ja vas pitam, na osnovu čega ja znam da je neko ime i prezime ispunjava uslove? Koga sam, izvinite, pazite, to je druga stvar koga sam ja ispitivao. To je druga stvar. Kovač, nisam nija vama upadu u riječ, to ste pričali, bar malo parlamentarne kulture, ako ništa drugo. Pazite, pravo je, onog momenta kad pravo dobije oči, ono postaje slijepo. A šta to znači? Ako ja treba da kod ovog čovjeka
pogleda mi da ima dokumentaciju. A ovamo, s druge strane, predlažim osobu za koju nimam ni jedan dokument. Onda to govori o mojoj neozbiljnosti. Hvala. Zahvaljujem. Adis Fazlić. Poštujući sve izneseno, ja ponovo moram reći da ZBS se pozvao na osnovu ovog dopisa da dostavi imena onih ljudi koji ispunjaju u skladu sa zakonom. Da je rečeno da mi trebamo pribaviti dokumentaciju, mi pribavili dokumentaciju. Komisija za izbor imenovanje je Ildu Ibrić, ako ćemo ići sad i u tom dijelu, ispitivala i to je prva osoba ispod linije koja je, tako reći, ako gledamo i po tom osnovu, koja je ispunila sve, koja je bodovanja od strane konkursne komisije iz komisije izbor imenovanja, tako da je komisija sigurno upoznata sa njenim kvalifikacijama, a bilo bi neozbiljno da mi predlažemo nekoga ko ne ispunjaje uslove. I ponovo, znači ovdje pozivajući se na ovaj dopis od petka, od kolegija, mi smo postupili po dopisu. Da je neko obavijestio ili rekao da treba da mi dostavimo dokumentaciju, mi bi dostali dokumentaciju. Ali znači evo mi svojom izjavom i potpisom kažemo da je dostavljeno sve u skladu sa zakonom i da naš kandidat u skladu sa zakonom ispunjaju ove uslove. Što komisija normalno, izborna komisija BiH može naknadno ispuniti, normalno da će diskvalifikovati onaj ko ne ispunjava uslove, normalno da će komisija diskvalifikovati. I ovdje ponovo moram reći da smo se ovdje vodili polnom zastupljenosti, jer se svi borimo za tu polnu zastupljenost, da imamo žene u komisijama, odnosno da su žene zastupljene. Nažalost, to je svedeno samo na broj, na statistiku. Evo vidimo kako sada u ovoj komisiji ne moraju biti zastupljene žene. Toliko, hvala. Zahvaljujem kolegi Adisu Fazliću, Mato Matijević. Ja vas još jednom sve najiskrenije pozdravljam. Nastojaću da ne budem emotivan, iako će mi biti vjerovatno teško s obzirom da jedna dio vijećnika ovdje, oni želi da uskrati prava mom narodu, a ja sam pripadnik tog naroda i vjerujte da mi to jako teško pada. Ono što moram reći, da u pozivu koji su dobili klubovi stoji, prijedlozi moraju biti dostavljeni u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, a član 12 stav 2 izbornog zakona kaže uputstva o imenovanju općinskih i gradskih izbornih komisija propisano je da u izbornom periodu koji je nastupio raspisivanjem izbora općinska ili gradska vijeća imenuju zamjenske članove izbornih komisija bez raspisivanja javnog oglasa, kandidati za zamjenskog člana moraju zadovoljavati opće i posebne kriterije za imenovanje kao i redovnih članova. Ja očito da predsjednik, u stvari predsjednik ZBS-a ili ko je već pravi ovo, nije uzeo pa pročito ovaj član 12 stav 2 izbornog zakona i meni nije sporno, ja znam da Ilda Ibrić ispunjava uvjete, međutim meni što je sporno, nemamo mi ovdje danas izjavu uopće Ilde Ibrić da ona prihvata kandidaturu. A u najmanju ruku bilo je ozbiljno da znamo da žena prihvata kandidaturu. Ja vas sve sada ovdje pitam, šta ukoliko mi danas izaberemo Ildu Ibrića, ona kaže da ne prihvata kandidaturu, a imam informacije da upravo, jer radi se o zamjenskom članu na koji se ne odnosi zamjenski član koji je u trajanju izbora, ne odnosi član vezano za spolnu strukturu. Nije rečeno da spolna struktura moramo, to će izborna CIK će voditi računa o tome, ali radi se o zamjenskom članu koji je privremeni član. Stoga držim da nemamo potpunu sliku, nemamo uopće izjavu predloženog kandidata da uopće prihvata kandidaturu. Tako da smatram da je trebalo pročitati član, trebalo je dostaviti tu izjavu. Nažalost, oni nisu dostavili ništa od dokumentacije, a pozivam još jednom gradske vijećnike, vjerujte, multietničnost grada Srebrenika čine Hrvati. I ja bih vas zamolio sve radi Bosne i Hercegovine, radi zemlje koju svi volimo, nemojte nam to uskraćivati. Nemojte nam gaditi Bosnu i Hercegovinu. Mi je volimo onoliko koliko i vi. I borili smo se za nju
ako ništa, bar mi na ovim prostorima, isto onoliko koliko vi, dali smo živote. Kandidat koji je danas, nema nikakve veze sa HDZ-om, kandidat koji je danas je bio čitav rat, branio prostore, ovi koji su u vojsci bili, znaju, branio, ranjen je za ovu državu i danas neko oni njemu spori. Nažalost, rekao sam da ću pokušati da ne budem emotivan, ali moram, jednostavno ne mogu. Jedna grupa ljudi ovdje koju se, ne znam kako se više ne izjašnjavaju, da li su oni i dalje ZBS, s obzirom da nisu prijavili politički subjekt za izbore. Oni želi da uskrati pravo mome narodu. Molim ostale vijećnike, izdignite se iznad toga, nemojte nam ugrožavati prava. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Mustafa Šavić, krivi navod. Adis Fazlić, krivi navod. Pozdravio bih sve kolege vijećnike, predsjedavajuće do predsjedavajućeg, radno tijelo, boračke udruge, goste. Pa, ja bih vas zamolio vijećnike za govornicom, samo malo da tiši budemo. Kolega moj predsjedavajući je se trudio da ne bude emotivan, ali mislim da je da su emocije prevladale. Ja sam izašao da ga demantujem ovom prilikom. Sama činjenica da je on ovdje predsjedavajući ovog gradskog vijeća govori o tome da smo mi za multietničnost i da poštujemo i zakone i ustav, ali ovo je neka druga priča, neki drugi par, pa da ne kažem čega. I ja sam za to da i ovo ide u skladu sa zakonom i procedurom Centralne izborne komisije i ove naše gradske komisije. Toliko, hvala. Zahvaljujem kolegi Mustafi Šabiću, ja ako sam koga povrijedio, u istinu se ispričavam, ali... A krivi navod, ja... Neka se pripremi Edis Kavgić, redovna diskusija. Ja moram ovdje reći da oprostit ću u dijelu, vjerujem da je Mato ponešen emocijama, ja stvarno ispred ZBS-a ni u svoje ime niti sam osporavao konstitutivnost naroda, niti sam osporavao prijedloga Ivicu Gudeljevića, niti imam znači, taj problem da Ivica Gudeljević ide u dalju proceduru. Ja sam ovdje samo zastupao naš prijedlog Ilde Ibrić u dijelu znači, ovog našeg prijedloga. Znači, iz tog razloga morao sam se ovdje javiti da što se tiče, da se ne pošalje jedna pogrešna poruka. Što se tiče konstitutivnosti naroda, što se tiče Ivice Gudeljevića, ja znači nemam tu nikakav problem. U najmanju ruku, ako idemo s konstitutivnosti naroda, da idemo i s polnom zastupljenosti, mogu se poslati dva prijedloga, znači gdje će izborna komisija normalno BiH izabrati jednog prijedloga. Znači, jedan od rješenja je i taj, znači mi stvarno ne sporimo, ni tražimo da se mi nešto moramo ovdje ni izjasniti. Samo stojimo iza svog prijedloga i razloga zbog kojeg smo predložili taj prijedlog. Toliko hvala. Zahvaljujem kolegi Adisu Fazliću, kolega Edis Kavgić, redovna diskusija, je li tako? Cijenjene kolegice, cijenjene kolege, vijećnici, koristim priliku da vas sve srdačno pozdravim. Ja sam se javio da prokomentarišem ovo o čemu danas diskutujemo. Dakle, najbliže onome što ja želim da kažem je kazao i predsjedavajući gradskog vijeća, gospodin Matijević. Dakle, ne ulazim u ovo što je odradila komisija za izbor i imenovanje. Evo imamo dva prijedloga za zamjenika člana gradske izborne komisije, gospođa Ilde Ibrić i gospodin Ivica Gudeljević. Mislim da prije samog predlaganja bilo kojih od imena za bilo koju poziciju, pa evo i za gradsku izbornu komisiju, za gradsku izbornu komisiju, mislim da bi klubovi trebali da konsultuju te osobe koje predlažu za pojedina tijela. Odgovorno tvrdim da gospođa Ilda Ibrić ne želi da bude član gradske izborne komisije i složio bi se u onoj konstataciji u kojoj je govorio gospodin Matijević, da ovdje faktički imamo jedan prijedlog koji bismo možda trebali ipak svi podržati, to je Ivica Gudeljević. I ne govorim to iz razloga konstitutivnosti naroda, učešća u ratu i šta znam, nego samo iz jednog prostog razloga imamo jednog kandidata koji bi prihvatio ovu poziciju, imamo jednu kandidatkinju koja ukoliko bi bila čak i izabrana
vjerovatno ne bi prihvatila tu poziciju tako da bi ponovo sebi napravili problem. Tako evo, molio bi prije svega klubove koji predlažu određene osobe u pojedina radna tijela da malo ipak ozbiljnije predlažu osobe kako ne bismo bili svi mi kao gradsko vijeće neozbiljni. Zahvaljujem. Zahvaljujem kolegi Edisu Kavgiću. Za riječ se javio predsjednik izborne komisije Mustafa Kovač, kao vijećnik, jel? Kao vijećnik, za diskusiju se javio Mustafa Kovač. Kolegice i kolege, ja ću uzeti učešća povodom ove tačke. Na samom početku sam izlazio u ulozi predsjednika i obrazložio sam stav komisije, odnosno većine u komisiji. Ja ću ovdje pitati evo, stručnu službu, da li mi kao vijećnici možemo i imamo li pravo ad hoc, to jest na licu mjesta, dostaviti prijedlog, evo, vlastiti prijedlog za dopunskog člana Gradske izborne komisije, pa bi evo, zamolio da neko se očituje povodom te mog pitanja. A s druge strane, sam predsjednik Zajedno za bolji Srbin Kadis Fadlić je samom svom govoru govorio da smo mi se, a evo ja je lično se rukovodio prilikom i ono što je meni prevladavalo da i gospođa Ilda Ibrić odje u proceduru, pa ćemo mi ovdje na vijeću odlučiti znači, koja će to osoba biti. Na kraj krajeva mi možemo kao vijeće donijeti prijedlog zamjenskog člana, opet će tu Centralna izborna komisija dati svoje, ono što se kaže, zeleno svjetlo, može znači, taj naš prijedlog oboriti i postaviti drugi prijedlog. Ako ta komisija procjeni da mi smo protivno zakonu, procedura i tako dalje imenovali ili dali prijedlog, vjerovatno će ona po svojoj službenoj dužnosti znači, reagovati. U samom izbornom zakonu, tamo koliko ja znam, evo zamolit ću opet stručnu službu, da tamo ne piše ispred rija dva konstitutivna naroda, nego da se izborna komisija treba da u svom sastavu ima jednog od multietnično, ali jedan član onaj, ispred reda konstitutivnih naroda. Tako da mi u sastavu ove komisije imamo jednu pripadnika konstitutivnih naroda, to je ispred reda Srba. S druge strane, ukoliko bi ograničili Ildi, možda ne bi imali sastav komisije po polnoj pripadnosti, tako da evo, komisija se rukovodila time. A evo, zamolio bih samo da mi neko iz stručne službe pa bi se ponovo javio dao svoj neki prilog, ako možemo. Zahvaljujem. Za riječ se javio za raspravu Rizak Đanić. Poštovani prisutni, ja vas sve pozdravljam. Nisam imao namjeru da se javljam. Ovo je za mene politička tema. Nemam neki interes, nemam apsolutno, mislio sam ostati neutralan u ovoj priči. Međutim, evo, hoću da ovdje targetiram jednu po meni grešku kolegija koji je uputio poziv političkim subjektima da dostave kandidature kako za ovog zamjenskog, tako i za ovog. Mislim da je bilo neophodno da se, ako ništa drugo, pribavi izjava onih koji kandidiraju da prihvataju kandidaturu. To je minimum nekakvih stvari da ne bi dolazili u ovakve. Evo ja ne znam ako bi to možda bio kompromis da ako klub koji je predložio gospođicu Ildu Ibrić da pribavi izjavu, u tom slučaju ima smisla da ona uđe ako imamo ovdje naznake i evo tvrdnje određenih vijećnika da čak dotična odbija kandidaturu, onda mislim stvarno nema svrhe da pravimo ovdje politiku i da se natežemo oko toga da dajemo podršku nekom ko će sutra reći da neće. Tako evo da ja smatram da bi bilo u najmanju ruku bitno da se pribavi nekakva izjava od ove gospođe koja je kandidovala kako bi mi imali ovdje jasniju sliku. Što se tiče drugog kandidata koji je dostavio ovdje breme nekih, neću da komentarišem, mislim ako ostane sam onda ne vidim razlog zašto mu ne bi dali podršku, a ako bude neki protukandidat da se izjasnimo, toliko. Hvala. Zahvaljujem kolegi Rizahu Đaniću.
evo, imali potrebe oni stručna služba? Tajniče, šta? Tajnik kaže da nema potrebe da se izjašnjava. Evo. Pitanje konkretno Mustafa da odgovori. Da predloži pa da komisija da izbori imenovanje za sjeda pa da prije. Čemu onda ove procedure sve radimo? Poštovani vijećnici, mi moramo poslovnik, statut i ostale zakone poštovati u svim situacijama, nije samo onda kada nam to odgovara i pozivati se na te odluke i članove samo onda kad nam to odgovara. Poštivanje jedne institucije ogleda se u poštivanju akata koje je ta institucija donijela. Uvod pravim zbog toga što ovdje evidentno imamo političku krizu i sada za pitanja koja su isključivo je nadležnost Centralne izborne komisije treba sekretar vijeća da izađe i da napravi neki presjek ko može, ko ne može, šta može, šta ne može. Da imate političku saglasnost, ovo je bilo gotovo za 2 minute. Od kako sam došao ovdje, od januara 2023. godine, biraju se kandidati za gradsku izbornu komisiju. I sada je sve svelo se na ovu ovdje sjednicu. Da li može, da li ne može? Ja uvijek kažem, demokracija kakva god je. 15 ruki u našem vijeću, što kaže, sve može. Međutim, ako se u poslovniku kaže, član 23, da je komisija za izbor i imenovanje nadležna i da raspravlja sva pitanja veze sa izborom, imenovanjem, potvrđivanjem imenovanja, postavljanjem i razrješenjem, kao i druga pitanja veze s tim iz nadležnosti vijeća, zatim da komisija sarađuje sa političkim strankama, odgovarajućim tijelima drugih organa i organizacija u općini, pribavlja njihova mišljenja, utvrđuje prijedloga za izbor i imenovanje, smjenjivanje, razrješenja funkcionera koje bira vijeće, te da o pitanjima izbora i imenovanja smjenjiva razrješenja iz nadležnosti drugih organa i organizacija općine kako je predviđeno treba kada se traži mišljenje vijeća, komisija daje mišljenje tim organima i organizacijama. Ovdje, po mom mišljenju, ako hoćete da poštujete poslovnik, ako se pozove da se nešto dostavi komisiji, dostavite komisiji u propisanom roku i ako je rečeno propisanom dokumentacijom i u skladu sa pozivanjem na određene zakone, u ovom slučaju pozvali smo se na izborni zakon na uputstvo. Čemu nama procedure, ako i nećemo poštovati, ako ćemo mijenjati onako kako nam odgovara? 18 mjeseci funkcionišemo od kako sam ovdje sve u redu, stvarno, zaista, i ja se vama zahvaljujem na odnosu prema meni kao sekretaru i moram javnosti reći, nijedan vijećnik se meni u ovih 17 mjeseci nije obratio sa nekakvim prijedlogom ili ono, pošto se uvijek nešto misli neko, na nekog vršnjica, niko mi se nije obratio i rekao daj ovo ono ili ovako, onako nešto, niko. I hvala vam na tome. Ali ja sam bio korektan i profesionalan. Ali sad vas sve molim, komisija, kad je dobila zadatak, komisija izađe sa prijedlogom i kaže, prijedlog je taj. Vijeće glasa za prijedlog, usvoji prijedlog ili ne usvoji prijedlog. Evo sada imamo 2 prijedloga. Da li može treći prijedlog? Neću vam ja to, taj odgovor dati. Taj odgovor od mene nećete dobiti. O tom odgovor nek se izjasni vijeće. Ako komisija, ako vijeće smatra da treba dozvoliti prije ovdje da se još kandidata može kandidovati za zamjenskog člana i predsjednika, nikakav problem nije. Zamolio bi vas, znači, da poštujemo poslovnik, da poštujemo odredbe poslovnika u potpunosti. Jer, još ću jednom napomenuti, parlamentarne procedure u Bosni i Hercegovini nisu regulisane jednim zakonom. Imamo samo zakon o principima lokalne samouprave.
koji djelimično nešto imamo poslovnik, imamo statut. Hajde da se pridržavamo toga i da na taj način iskažemo poštovanje prema ovoj instituciji. A naravno da bi vas pozvao onako kao građanin, kao sekretar, da nastavimo dalje u parlamentarnom duhu, potpuno poštujući poslovnik, statut i zakon, principima lokalne samouprave. Hvala. Zahvaljujem tajniku gradskog vijeća. Nema više prijavljenih za raspravu. Stavljam prijedlog na glasovanje ovako kako je dostavila Komisija za izbor i imenovanje. Ko je za to da Ilda Ibrić, s obzirom da su nju stavili prvu, iako je abecedno jedno i drugo sa i, ali žena ima prednost, ko je za to da Ilda Ibrić bude zamjenski član Gradske izborne komisije? Zahvaljujem, 9 za. Ima li netko protiv? Nema, suzdržani. Četrnaest suzdržani, zahvaljujem. Konstatiram da Ilda Ibrić nije dobila potreban broj ruku. Ko je za to da Ivica Gudeljević bude zamjenski član GIK-a? Ko je za? Šesnaest za, zahvaljujem. Ima li netko protiv? Nema, ima li suzdržani? Sedam suzdržani, zahvaljujem. Konstatiram da je Ivica Gudeljević dobio potreban broj glasova, 16 glasova za, bez glasova protiv i 7 glasova suzdržani. Ovim smo iscrpili prvu točku dnevnog reda. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, a to je razmatranje prijedloga rješenja o imenovanju predsjednika Gradske izborne komisije Srebrenik. Prije nego što otvorim raspravu, imam obavezu da pojasnim zakonski okvir u kojima trebamo donijeti ovo imenovanje. Izborni zakon BiH u poglavlju 2, organi za provedbu izbora u članu 2.12 u stavu 8 kaže: općinsko vijeće, odnosno skupština općine, imenuju predsjednika iz reda članova izborne i članova općinske izborne komisije u skladu sa poslovnikom o radu gradskog vijeća, član 23 stav 3 kaže: komisija za izbor i imenovanje utvrđuje prijedlog za izbore, imenovanja, smjene i razrješenja. Komisija za izbor i imenovanje je izvršila izbor i utvrdila prijedlog za imenovanje. Ima li potrebe predsjednik izborne komisije, s obzirom da je on u svom prvom izlasku već govorio oko toga? Ako nema, otvoram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Ko se javlja za riječ? Kolega Nirmal Muratović. Obzirom da je riječ o hitnoj sjednici koja je sazvana u hitnoj proceduri, telefonski klub Stranke demokratske akcije nije bio ni upoznat s tim da treba dostaviti prijedlog. Da li je u skladu sa članom 23 bio upoznat politički subjekat ili ne, ja ne znam, ali vjerovatno po možda nekim novim pravilima, inače riječ je o petku, petak je džumanski dan, pa možda i ne radi u Stranci demokratske akcije. Druga stvar, Stranka demokratske akcije i petkom imala i obilježavanje bijelih traka, imala svoje aktivnosti. Da li je adekvatno dostavljen ili nije, i koji su razlozi zašto ovaj politički subjekt, Stranka demokratske akcije, nije dostavila svoj prijedlog, meni nije poznato. Ali koristim isto poslovničko pravo da vijećnici imaju pravo da predlažu i klubovi vijećnika, da klub vijećnika Stranke demokratske akcije za predsjednika Gradske izborne komisije uz već predložena dva kandidata koje su ovdje, kako vidim, i predložili samo u pismenoj formi, klubovi nisu politički subjekti kad je riječ, recimo, o Stranci za bolji Srebrenik.
Također, i mi predlažimo, naš prijedlog je doktor pravnih nauka Rijad Joldić. Ukoliko se i ne udovolji našem prijedlogu, mi nećemo učestvovati u glasanju za predsjednika, povućemo se dok vi ne izvršite glasanje, pa nosite taj teret sami po sebi. I onako kako vi smatrate da treba ili ne treba. Na kraju krajeva mi nismo izabrali i nismo imali dovoljno razumijevanja da izaberemo ni gradsku izbornu komisiju, pa je to završio taj posao Centralna izborna komisija. Oni su imenovali, dostavili odluku da su izabrali onaj sastav izborne komisije kakav smo mi ovdje i podržavali. Toliko, hvala. Zahvaljujem kolegi Nirmalu Muratoviću. Javljao se još netko za riječ? Kolega Adis Fazlić. Ja ponovo ovdje moram naglasiti što sam već i rekao, da u petak kad smo imali kolegi i dogovarali se za ovu sjednicu gdje je bio prisutan i gospodin Nirmal Muratović i gdje smo dobili ove dopise, stojalo je da mi moramo, odnosno trebamo predložiti u ovom roku do 9 sati u ponedjeljak i usmeno, mislim, na samom kolegiju, tako da mislim da su sa ovom informacijom svi upoznati, što se tiče samog upoznavanja, da je trebalo u ovom zakazanom roku dostaviti prijedloge kako za zamjenskog člana, tako i za predsjednika. Ali evo, po ovoj tarci prije, gdje je Mustafa Kovač predlagao, znači da na sjednici mi predložimo sad ovdje je rečeno da imaju određene procedure, ima određen zakon, pravilniki, da to nije praksa da predlažemo ovdje, nego da je trebalo dostaviti tu u zakazanom roku na osnovu ovog dopisa. Tako, ne znam što bi sad postojali dupli aršini, znači da po jednoj članu ne možemo dostavljati na gradskom vijeću, a da po drugom možemo dostavljati na gradskom vijeću. Toliko. Zahvaljujem kolega Nirmal Muratović Krivi navod, ja samo želim da kažem kolegu Jadisu Fazliću, vijećnik Mustafa Kovač nije insistirao da se vijeće izjasni oko toga, a držim i u ovom prijedlogu kolege Nirmala Muratovića, koliko sam ja shvatio tumačenje gospodina tajnika, sve ono za što vijeće ima 15 ruku može, tako da ćemo mi u konačnici, ako bude kolega Nirmal Muratović insistirao, morat glasovati o tome oni. Nastavi, ispričavam se, kolega Muratoviću, nastavi. Dobro, hvala. Ispravka krivog navoda u dijelu izlaganja predsjednika kluba Stranke za bolji Srebrenik Adisa Fazlića, gdje kaže da je upućen akt da su bili upoznati, ja odgovorno tvrdim da do samog dolaska na sjednicu klub Stranke demokratske akcije nije bio upoznat sa tom činjenicom da treba dostaviti prijedlog ni za predsjednika gradske izborne komisije kao ni za zamjenskog člana. Iz tog razloga mi kao najveći klub nismo ni dostavili prijedlog jer nismo s tim bili upoznati. Naš prijedlog je da se obzirom na sve te činjenice i razloge hitnosti sazivanja ove sjednice na način na koji je sazvan, mi čak nismo upoznati, evo ja kao predsjednik kluba nisam čak bio upoznat ni sa dnevnim redom. Samo mi je rečeno da će biti hitna sjednica koja je zakazana u ponedjeljak u 10 sati i da će na tom dnevnom redu biti izbor za zamjenskog člana i tako nije to bilo mi adekvatno, ni šta se bira, ni kako se bira, ni koji je osnov naših prijedloga. Nisam upoznat ni s tim da li je dostavljen, u kojem vremenu, kako i po kojim uslovima, ni političkom subjektu, ni bilo kojim političkim subjektima. To sad, da li ćete i da li će ovo gradsko vijeće omogućiti da se uvaži naš prijedlog, a ne vidim razloga, ne vidim razlog da ne bude uvaženo, jer mi to imamo i poslovničko pravo, na to da se naš prijedlog razmatra, da se vijeće o tom prijedlogu izjasni, da će vijeće prihvati taj prijedlog ili neće prihvati, to je dakle na članovima gradskog vijeća, a ne vidim razlog
nikakav, da vijeće po tom pitanju ne da svoje izjašnjenje, jer obzirom da, kao što i sam naziv sjednice kaže, hitna sjednica, smatram da, mislim, činjenice govori da ovdje mi u tim hitnim, ili kako bi Mato predsjedavajući rekao, žurnim sjednicama, ne možemo se ni pridržavati svih odredbi poslovnika, jer je nešto vanredno, hitno, izhitreno i tako. Iz tog razloga molio bi gradsko vijeće, to jest kolege i kolegice gradske vijećnice, da se izjasne u našem prijedlogu, a u protivnom, ukoliko ne dozvolite to izjašnjenje, mi u ime kluba Stranke demokratske akcije, ja bih tražio pauzu od 10 minuta, da se mi u klubu konsultujemo o daljem radu. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Pauza 10 minuta na prijedlog kluba Stranke demokratske akcije. Nakon pauze, imali na prijedlog kluba Stranke demokratske akcije, imali potrebe predsjednik kluba? Zahvaljujem predsjedniku kluba Stranke demokratske akcije Nirmelu Muratoviću. Nastavljamo raspravu. Javlja li se netko za riječ? Ako ne javlja, moram pitati kolegu Nirmela Muratovića, insistirate li da se vijeće izjasni o prijedlogu za, evo, možemo ovako definirati prijedlog, da se vijeće izjasni je li zato da se Stranki demokratske akcije omogući da predloži sad na vijeću Rijada Joldića kandidata za, da bude kandidat za predsjednika Gradske izborne komisije. Evo, čuli ste to, ko je za? Zahvaljujem, 15 glasova za. Ima li netko protiv? Suzdržani? Nema. Konstatiram da je usvojen prijedlog da Rijad Joldić bude jedan od kandidata, da se pridruži u stvari kandidaturi Muharema Selimovića, Imšira Škahića i Rijada Joldića. Dajem pauzu 15 minuta da Komisija za izbor i imenovanje zauzme svoj stav. Zamolio bih vijećnike da zauzmu svoja mjesta kako bih mogli početi sa radom. Zamolio bih komisiju za, odnosno predsjednika Komisije za izbor i imenovanje, da iznese svoj prijedlog gradskom vijeću. Dobro, predsjedavajući, ovo je stav komisije, nije moj lični stav. Mi smo zasjeli u pauzi po jutrošnjim, nismo htjeli da ograničavamo, odnosno da usporavamo dalju proceduru Rijada Joldića. S tim da onako imamo neku neku zamjerku, mi smo kao komisija poslali svim političkim strankama da predaju prijedlog, odnosno dostavi prijedlog do danas, to jest do jutro, do 9 sati. Stranka demokratske akcije nije to učinila, ja ne razumijem zbog čega. Evo sad na licu mjesta dostavlja svoj prijedlog koji mi naravno nećemo uskraćivati, ali vraćajući se na prvu tačku dnevnog reda gdje je meni uskraćeno, znači, mogućnost da predložim nekog trećeg kandidata za dopunskog. S jedne strane, s druge strane, oko izjave, i tu bi imao nešto kazati, ovdje izjava je gospodine Ivica Ilija. Ja bih zamolio, nije to tačka dnevnog reda, molim vas, samo se bazirajte na dio oko predsjednika, ono što je tema ove tačke dnevnog reda. Šta je odlučila komisija, ko su kandidati? Komisija odlučila da predloži gradskom vijeću. Kandidate za predsjednika Gradske izborne komisije budu Muharem Selimović, Imšir Škahić i Rijad Joldić. Po prilogu komisije.
Molim sada vijećnike za punu pažnju. Pristupit ćemo glasanju za predsjednika Gradske izborne komisije. Poslovnikom je predviđeno da se glasanje obavi javno na sljedeći način, a to je glasat ćemo ovako kako je komisija predložila ovim redoslijedom. Svaki vijećnik može da glasa jednom. Ne može jedan vijećnik glasati za više kandidata. Znači, kada dam kandidata pod rednim brojem 1, gradsko vijeće se izjašnjava. Zatim dajem kandidata pod brojem 2, gradsko vijeće se izjašnjava. Zatim kandidat broj 3, gradsko vijeće se izjašnjava. Onaj kandidat koji dobije 15 glasova je izabran za predsjednika. Ukoliko se desi da nijedan kandidat ne dobije 15 glasova, glasanje se prekida, završava i mi takvu listu šaljemo CIK-u. Nema drugog kruga kod javnog glasanja. Izvolite, vijećniče Muratoviću. U svo uvažavanje i objašnjenja zamjenika predsjedavajućih Sedinović Nisveta, mislim da jedno takvo glasanje nije u skladu sa ni demokratskim principima, a ni način tog glasanja po meni nije adekvatan. Ja smatram da vijeće po svakom kandidatu može se izjasniti, ukoliko se izjašnjava javno, može se izjasniti shodno svom razmišljanju, svom pravu i da za sva, ako je glasao za ovog kandidata, tako da može za drugog drugačije ili kako god. No međutim, da bi ovdje postigli potpuni stepen demokratičnosti, ja predlažem da to bude tajno glasanje. Tajno glasanje iz više razloga. Tajno glasanje prvenstveno iz razloga da bude, obzirom da smo ovdje mi i predstavnici političkih subjekata, političkih stranaka, da je riječ o već izabranim i imenovanim članovima Gradske izborne komisije, zašto bi ja nanio štetu svom političkom subjektu ili bilo kojem političkom subjektu, bilo ko od nas vijećnika. Smatram da trebamo se izjasniti tajno, da je to i demokratski, da ne može danas sutra niko prigovoriti ni glasalo se za ovog, ni glasalo se za onog, ili je se glasalo protiv ovog ili protiv onog. Smatram da bi to bila mudra odluka i da bi to bio najbolji način da završimo posao, da izaberemo jednog od kandidata za predsjednika. Toliko što se tiče prijedloga kluba Stranke demokratske akcije. Zahvaljujem vijećniku Muratoviću. Iako poslovnik, znači, ne dozvoljava tajno glasanje, ja ću naravno, kada iscrpimo diskusiju, dati ovom gradskom vijeću mogućnost da se izjasni. Ukoliko bude tajno glasanje, naravno da ćemo tada organizovati, ako bude bilo potrebe, više krugova glasanja. Ukoliko ne bude dovoljno glasova za javno glasanje, na javnom glasanju glasamo onako kako sam ja rekao, jer ne može jedan vijećnik glasati za sva tri kandidata biti za, mislim, razumijete to valjda, nema tu demokratičnosti. Demokratičnost je da svako od nas ima pravo da izabere jednog kandidata i glasa za njega, ne može glasa za sva tri. Izvolite, Azur Ibrić. Ovdje, prije svega, evo, pozdravljam vas sve, ovdje očigledno ne postoji evidentno politička volja da se izabere onaj predsjednik Gradske izborne komisije po volji većine. Dakle, evo, podijeljena su mišljenja. Ja nisam za tajno glasanje. Dakle, statut, zakon i pravila, sve je to jasno propisano i smatram da prvi puta mi moramo pokazati ovdje jedan nivo ozbiljnosti kada je u pitanju prvenstveno glasanje. Nema više onaj dobar sa ovim, sa onim, znači nek se vidi ko je i za koga kad je u pitanju predsjednik i Gradske izborne komisije. Stoga želim, dakle, opet da pozovem gradsko vijeće, s obzirom da evo imate i dugogodišnje političko iskustvo, da fino svi se izjasnimo javno kada je u pitanju predsjednik Gradske izborne komisije i na taj način pokažemo ljudima koji nas posmatraju preko malih ekrana za koga smo mi. Tajnim glasanjem stvori se slika koja ne treba da se šalje prvenstveno kada su politički klubovi u pitanju. Dakle, poziv vijećnicima, poziv predsjedavajućem, do predsjedavajućem. Ako dođe do glasanja, a očigledno ćemo se izjašnjavati,
da ne dignete ruku za tajno glasanje, nego da budemo svi izričito za javno glasanje. Da ne bi mutili vodu, što se kaže narodski rečeno. Evo toliko od mene. Zahvaljujem vijećniku Ivriću, vijećnik Mustafa Kovač. Kolegice i kolege, ja ću pozvati se na statut grada Srebrenica, to jest na član 30, koji govori o javnosti rada gradskog vijeća. Prva, rad gradskog vijeća javan, izuzetno gradsko vijeće može odlučivati da određena pitanja razmatre bez prisustva javnosti. Po tri, na sjednicama gradskog vijeća glasa se javno, osim ako to nije drugačije regulisano ovim statutom, poslovnikom o radu gradskog vijeća. Član 57 poslovnika o radu općinskog vijeća općine Srebrenik kaže glasanje javno ako ustavom, zakonom, statutom, ovim poslovnikom nije određeno drugačije. Ja vas pozivam ovdje sve vijećnike da poštuju statut grada Srebrenika i da poštuju poslovnik o radu općinskog vijeća Srebrenika. Također, kolegi Nirmelu, koji inače često nama izlazi za govornicu dobronamjerno, pokušava nas usmjeravati da poštujemo kodeks, pravila, etiku, statut, poslovnik. Evo, ja se njega pozivam da i on se vrati u okvire rada općinskog vijeća, da poštuje statut, da poštuje poslovnik u radu općinskog vijeća. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Krivi navod, vijećnik Muratović. Ja ne vidim ispravka krivog navoda u izlaganju predsjednika Komisije za izbor i imenovanje i vijećnika stranke za bolji Srebrenik i nezavisnog kandidata, pošto više i taj politički subjekt jel, i ne postoji ili nije se prijavio na ove izbore. Ono što mogu da kažem, ja ne vidim u čemu on vidi povredu poslovnika kad je riječ o tajnom glasanju. Tačno je citirao članove poslovnika, ali ako uđemo u dalji razmatranje poslovnika, vijećnici imaju pravo da predlažu, vijeće se izjašnjava i sa 15 ruku, znači, može se promijeniti. To nije kršenje poslovnika. Mi se ne moramo izjašnjavati za javno. Poslovnik je predvidio javno. I mi možemo, znači, ako to naš je prijedlog da se vijeće izjasni o tajnom glasanju iz navedenih razloga. I na to imamo i poslovničko i statutarno pravo. Druga stvar, ja ne znam čime se rukovodila i Komisija za izbor i imenovanje u prijedlogu i postavljanju kandidata. Obično se to u nekom demokratskom principu postavlja po abecednom redu prezimena. I tako se rangiraju prvi, drugi, treći. I tako se bi trebalo izjašnjavati ukoliko javno. A ne na osnovu sad nečije volje, tako ćemo ulaziti u neke i pravila i zakone i pravičnosti i šta ja znam. Drugo, ovdje je slučaj gdje meni upute predsjedavajućih nisu jasne. Evo ja da sam ja sam u dilemi. Tri su kandidata. Za jednog glasam za drugog bi trebao onda potom trebao protiv i za trećeg bi trebao suzdržan. Jer sam faktički u jednom glasanju ja sam potrošio jedan karton. I faktički oni koji su glasali za, treba zaći neko i oduzeti nam kartone za. Oduzeti sve one kartone za što je ko glasu. Jer da nemamo pravo glasa za drugog. Ako to glasa kad glasamo za drugog kandidata, opet oduzeti. Meni je, ja sam istog razloga što mi je nejasan način obrazlaganja kako i na koji način glasat javno. Pa ne može. Pa vidi, na listiću se zna, zaokružuje se jedan kandidat, propisan, zaokružuje se jedan kandidat ukoliko je jasna volja birača, ukoliko je jasna volja birača ili glasača izražena, onda se priznaje taj glas. Ukoliko zaokružena dva i više kandidata, znači listić je nevažeći. Ukoliko je otkriven identitet ili tako nešto, listić je nevažeći. Nije to ona vremena kad ste meni oduzeli i oteli Zahvaljujem vijećnike Muratoviću. Pravi glas. A evo sad raspravlja o tom, primjer radi o sličnoj situaciji, jeste i Centralna izborna komisija i Ustavni sud i tako. Slažem se sa vijećnikom Muratovićem.
mogu prihvatiti primjedbu da ne uvažimo redoslijed kako je to predsjednik komisije iščitao ovdje, nego da poredamo kandidate po abecednom redu, to nije uopšte problem. Znači, to je najmanje, ali vi morate shvatiti da svaki od vas vijećnika ima pravo da odabere kandidata za koga smatra da treba biti predsjednik gradske izborne komisije. Ali ne možete izabrati dva kandidata ili tri kandidata. Mislim, to je valjda bar jasno. Izvolite, vijećnik. Evo vidite ovako. Ja ću onako pokušati da pojasnim situaciju. Kod javnog glasovanja ne, očito je da nećemo do predsjednika. Svako ćemo glasati po za jednog kandidata i svi mi vjerovatno imamo svog već kandidata. Međutim, kod tajnog glasovanja i tad imamo jedan krug. Kad glasujemo, završili smo priču. Kod tajnog glasovanja imamo mogućnost da u drugom krugu glasujemo o dva kandidata koji su dobili najveći broj glasova. I tada ako kandidat kojeg ja ne zaokružim u prvom krugu, recimo ne prođe, ima mogućnost da u drugom krugu, meni su evo sve tri prihvatljiva. I ako je moja 15. ruka za svakog od tih, od ova tri ću dići ruku. Samo da pošaljemo, da izaberemo. Evo, to ja vam govorim sad osobno, javno u kamere. Ono što još kod tajnog glasovanja, imamo i treći krug gdje kandidat koji je dobio najveći broj glasova ide sam. I onda ne znači da nismo za tog kandidata da on neće dobiti 15. ruku. Ja smatram da kod javnog glasovanja nećemo izabrati predsjednika gradske izborne komisije, možda nećemo ni kod tajnog, ali imamo veću mogućnost zato što imamo tri kruga glasovanja. Evo toliko. Zahvaljujem. Ajde, izvolite, vijećniče Muratović. Ja prije svega podržavam ovu izlaganje predsjedavajućeg Mateje Matijevića, jer je ovo put da gradsko vijeće, ovo je siguran put da gradsko vijeće da sve od sebe da izabere kandidata. Bojim se isto tako da u javnom glasanju i ovaj načinu i principima javnog glasanja nećemo izabrati. Dok u tajnom glasanju imamo više mogućnosti kako izabrati. Znači u prvom, eventualno drugom ili trećem krugu. Jedini cilj kojim se rukovodi Klub Stranke demokratske akcije da ovo gradsko vijeće zaista izabere predsjednika gradske izborne komisije, pa ma ko on bio od ova tri predložena kandidata. Riječ je o dva doktora pravnih nauka, riječ je o jednom magistru i čovjek koji je položio magistarski, koji ima i pravosudni ispit, tako da smatram da u svakom slučaju je najbolji put i najbolje rješenje i jedino tajnim glasanjem možemo doći do izbora. I ja izražavam sumnju da u javnom glasanju nećemo izabrati. E, toliko, hvala. Zahvaljujem. Više se niko ne javlja za riječ. Vijećnik, odnosno predsjednik kluba liberalne stranke, pauza 5 minuta. Bila je liberalna, sad je naša. Bila je liberalna. Možemo nastaviti sa radom. Predsjedniče kluba nezavisnih vijećnika, je li ima potrebe da iznosite svoj stav? Nema, zahvaljujem. Statut i poslovnik precizno, nedvosmisleno i jasno govore da ne poznaje znači tajno glasanje, ali bez obzira na to, radi demokratičnosti i pružanja mogućnostima drugima da evo u nekim ovim, hajmo reći, kriznim situacijama udovoljimo, da ćemo gradskom vijeću da se izjasni, odnosno predlog predsjednika kluba vijećnika Stranke demokratske akcije, da se o predsjedniku gradske izborne komisije izjasnimo tajno. Stoga dajem gradskom vijeću da na izjašnjavanje ko je za da ovo gradsko vijeće bira predsjednika gradske izborne komisije tajnim glasanjem. Ko je za? Devet.
Ko je protiv? Suzdržan? Devet. Protiv tri. Devet. Konstatujem da prijedlog kluba vijećnika SDA nije dobio potrebnu većinu gradskog vijeća, stoga ćemo se birati predsjednika gradske izborne komisije na način kako to poslovnik i predviđa, a to je javnim glasanjem, na način kako sam to objasnio i opisao prilikom vođenja ove tačke dnevnog reda. Uvažićemo naravno primjedbu također kluba vijećnika SDA da kandidate poredamo po abecednom redu, po prezimenu. Tako da ćemo se izjašnjavati pod 1 Rijad Joldić, pod 2 Muharem Selimović i pod 3 Škahić Imšir. Pa J, S, Š. A onda Joldić, Rijad čitaja, ne Rijad Joldić. Šta uzmaš? A rekao sam po prezimenu. Bio sam jasan. Rekao sam po prezimenu. Rekao sam abecedni red po prezimenu kako je tražio. Kako je tražio ovaj... Molim gradske vijećnike da pristupimo glasanju. Znači, prvo ćemo se izjasniti o kandidatu. Ja inače preferiram da prvo uvijek govorim ime, ali ako insistirate, zbog ovog redosljeda možemo i po prezimenu. Znači, prvo glasamo za Joldić Rijada. Ko je za? Devet za Joldić Rijada. Pod dva se izjašnjavamo za Muharema Selmovića. Ko je za? Ne može dva puta, izvinjavam se. Pa mislim, ljudi, dajte. Pet. Molim te, Izo, koncentracije, nemoj se smijat komentarima vijećnikama, nego radi svoj posao. Ko? Nije niko glasao, pratim ja. Koliko? I ko je za trećeg kandidata Imšira Škahića? Rezultate glasanja su sljedeći. Joldić Rijad je dobio 9 glasova za, Škahić Imšir 7 glasova za i Selmović Muharem 6 glasova za. Ovim konstatujem da nismo izabrali predsjednika gradske izborne komisije, ovim zaključujem ovu tačku dnevnog reda i zaključujem sjednicu gradskog vijeća. Zahvaljujem se, samo ostanite još na prozivci. Molim vijećnike da se javljaju na prozivku. Andrić Dino, Đanić Riza, Fazlić Adis, Fazlić Hazima Vehida, Fazlić Vehida Beba, Hasić Jusuf, Husalić Amir, Ibrahim Imuidin, Ibrić Azur, Ibrišumović Bilkisa, Karić Husalić Anula, Kavgić Edis, Kovač Mustafa, Marković Anto, Matijević Mato, ja. Mehmedović Haris, Mijičinović Midhat, Muratović Mustafa, Muratović Nirmel, Okić Nermin, Omerović Alma, Omerović Selma, Sejdinović Nisvet, Suljic Ziher, Šabić Mustafa, Šimić Zlatko, Velić Mersad, Zahirović Dževada, Sukić Fahir. Hvala.